Po rođenju dobivamo sve ljepote ovog svijeta. Plavo nebo, zlatno, sunce, blijedi mjesec i zvjezdice što trepere. Svakom novom rođenju se jednako vesele. Od ljepota ovog svijeta sve poraste, sve procvjeta. Raduje se svakom danu, punom svjetla i topline, svem stvorenom za sadašnje i nove živote. Najljepša je, zna se, nebeska ljepota, neprekidno slavlje novoga života. Danju noću svečano je, novi život dočekuje. U nesreći nebo plače, kada jedni druge tlače. Tlačitelj je kad kažnjava, na sve nas se odražava. Okruženje odgovara, kad se takvo nešto stvara. Porodica, zajednica, pojedinac svaki u odgoju, svom i drugih moraju biti jaki. Nema važnih i važnijih, svi smo isto Bogu dragi. Jedni prema drugima moramo biti pažljivi, u osudi blagi. Dobar odgoj puno znači, tada se svi poštuju, nitko nikog ne tlači. Svi imamo ista prava, po prirodi stvari. Činjenično stanje ne smije da se zanemari. Očovječen svak to znade, ne laže, ne krade, lijepo se ponaša i najbolje sve poslove obnaša. Pod istom smo neba, kapom, svi imamo ista prava. Nitko nikad nema vlasti da nam prava ugrožava. Odgovornost za sebe kao i za druge. Životno je dijelo u dobroti za zasluge. Svi smo sestre i svi braće, dobro dobrim, loše lošim, istom mjerom sve se vraća. Povrijediš li brata, sestru ili bližnjeg koga, nećeš izbjeći kazni Boga jedinoga. Sreća prati svakoga ako ima i to želi imati, dar milosti od Boga. I priroda, to svi znamo, sve od sebe daje, da ljepotom po zasluzi život svima uljepšava. Ljepota je u srcima i u našoj duši. Ne smijemo dozvoliti da nam se uruši.